Evo ukratko, tko su bile Ustaše i kakve veze imaju s onime što se dešavalo prije, ali i za vrijeme Thompsonovog koncerta? Ustaše su 10. travnja 1941. uspostavili kvislinšku NDH. Ustaše su bile skupina fašističkih radikala koje su sponzorirale fašistička Italija i nacistička Njemačka. Već su mjesec dana po uspostavi vlasti prodali cijelu Dalmaciju Italiji. Odmah su po dolasku na vlast, po uzoru na Hitlera u Njemačkoj, donijeli takozvane rasne zakone kojima su oduzeli prava Romima i Židovima, a kasnije su i kao i Srbe i Hrvate antifašiste okrutno mučili i ubijali u takozvanim logorima smrti. Prema službenoj procjeni Republike Hrvatske, samo ih je u Jasenovcu ubijeno najmanje 83.145 Srba, Roma, Židova i Hrvata koji su stali u pomoć svojim sugrađanima. Pjevanje pjesama Jure i Boban i Jasenovac i Gradiška Stara, koje su ustaške, a ne domoljubne pjesme, znači slavljenje fašizma i ustaštva, slavljenje klanja i ubijanja, a ne domoljublja. Za dom spremni je pozdrav gubitničkog fašističkog režima iz 40. godina prošlog stoljeća. Ustavom je zabranjen. Ogromna većina hrvatske vojske tijekom Domovinskog rata nije koristila taj pozdrav, upravo iz razloga da se naša mlada hrvatska država ne izjednačuje sa fašističkom NDH i ustašama. Minimalni civilizacijski uzus je da se vlada Republike Hrvatske ogradi od simbolike i znakovolja ustaškog režima. 5.7. smo svjedočili pojavama koje apsolutno nepotrebno kontaminiraju domoljublje. Zato vas pozivamo sve da se informirate o pravoj naravi ustaškog režima i da napokon zajedno zatvorimo to poglavlje.